Već drugu godinu za redom održavaju se dramske radionice za djecu dubrovačkih osnovnih škola. Teme su svaki put drugačije, pa je tako ove godine radni naslov bio muško-ženski dijalozi u Držićevim djelima. Djeca su oduševljena sa radom u radionici, tu je gospođa Paula Dražić-Zekić i gospod Hrvoje Sebastijan koji djecu uvježbava raznim dijelovima komada Marina Držića. I evo, mislim da smo napravili jedan dobar posao. Mali glumci opisali su nam kako je bilo pripremati se za veliko finale, ali je li im baš sve bilo po gustu? Pa bilo je jako super, dosta smo se igrali, više manje glumili nego igrali, ali bilo je jako zabavno i brzo dođe k tajna za lužstvo. Kako ti je glumit, jel se sviđa to, bili te volio raditi? Jako super, ugodno, ono ko da si ti, samo drugačiji. Malo, meni je smiješno i grozno jer se taj glumi moj prijatelj ko da se zaljubi u mene, a on mi je iz razreda. I onda mi meni to malo sramim se nekako i ne znam, nije mi baš lijepo, ali sve u svemu odlično. A imam i još drugu ulogu, mislim Petrunjela isto, a glumim s babom i Perom, s njima je dobro. Mislim, one su ženske, pa... Da je sve dijelo dječjih ruku, pokazuje plakat za ovu dramsku večer koju je izradila učenica 5. B razreda Ani Putica. Malo je bilo zahtjevno jer to je stvarno teško bilo nacrtati svi ti detalji i sve. Kako ti došla ideja uopće što nacrtati? Pa profesorica iz likovnog, Petrunjela Vuković, mi je pokazala slike koje su bile prikazane o Marinu Držiću i onda sam smisla ideju i nacrtala. Dosta sam zadovoljna i nadala sam se da će biti izabrana. Ravnateljica škole napominje kako je održavanje radionica potrebno za razvijanje kreativnosti djece, ali i kako bi bolje upoznali vlastitu povijest. Pa mislim da je nevjerojatno važno da moramo biti ponosni na grad iz kojeg dolazimo, da moramo biti sretni, da smo inficirani ovom ljepotom i da to stvarno treba na mlade naraštaje prenositi. Svi prisutni mogli su vidjeti žar i ljubav s kojima djeca izvode Držićeva dramska djela, nešto čega se ne bi posramili ni profesionalni glumci.